Ne mogu se sporazumjeti oni koji govore istim jezikom. Sporazumjeti se mogu samo oni koji dijele ista osjećanja. U pravoj ljubavi i najmanja udaljenost je prevelika, ali se i najveća udaljenost može premostiti. Zavolela sam te oči u kojima se krije oluja i u kojima su samo retki znali i mogli da vide sunce koje pokušava da se probije kroz oblake. I ako još išta ima da se oprosti, eto i to ti noćas opraštam. Oni koji se vole ne nalaze na kraju jedno drugo, negdje, jedno. Oni su svo vrijeme jedno u drugom. Znam da sam zaljubljen kada ne želim zaspati, jer je stvarnost napokon bolja od snova. Čovjekom, u pravom značenju riječi, postaje se samo ljubavlju. I ne mislite da možete upravljati putem ljubavi, jer ljubav, vidjeli da ste vredni toga, upravlja vašim putem. Duša zaljubljenog čovjeka živi u tuđem tijelu. Kažeš da voliš kišu, ali koristiš kišobran da bi hodao po kiši. Kažeš da voliš sunce, ali tražiš hlad kada ono sija. Kažeš da voliš vetar, ali kada duva, zatvaraš prozor. Zato sam i uplašen kada kažeš da me voliš. Ja stvarno nemam ljubav kome da dam, ali i nemam nikoga ko to zaslužuje. Volim te i to je početak i kraj svega. Jedna riječ oslobađa nas svih bolova i težine života. To je ljubav. Teško je voljeti. Još teže ne voljeti, a najteže je naći voljenog koji te voli. Čud je ženska smiješna rabota. Ne zna žena koje kakve vjere. 100 će promijeniti vjera da učini što joj srce žudi. Dobro otvori oči kad se ženiš, a posle ih zatvori. Ne volim te zbog izgleda ili tijela, već zato što pjevaš pjesmu koju samo ja čujem. Rastanci su za one koji se vole očima, za one koji se vole dušom rastanak ne postoji. Ne bojim se ja zuba. Zubi su mekši od usana. Zubi ujedaju za trenutak, a usnje za cijeli život. Jedno je kad čezneš za nekim ko je daleko, a sasvim drugo kad čezneš za nekim ko je kraj tebe. Pred silom stojim, pred mudrosti drhtim, na koljena padam samo pred ljubavi. Ne zameram ti, ovoliku ljubav je nemoguće uzvratiti. Kada iz srca govor nesmetano potekne, znak je to prisnosti među dušama. Bez prisnosti protok je blokiran. Kada srce ugleda voljenu, kako ono da ostane gorko? Kada slavuj ugleda ružu, kako onda ne zacvrkuće? Istina je da će te ljudi povrediti. Samo treba naći one koji su vredni toga. Imaj srce koje nikada neće postati tvrdo. Temperament koji se nikada neće umoriti i dodir koji nikada neće povrijediti. Ona je bila orhideja baš tamo gdje je to rijetkost. Da se zadesila negdje gdje sve vrvi od orhideja, sigurno bi bila neki potpuno drugi cvjetić. A hteo sam posljednji put da joj šapnem na uho da je bila moje sve. Pazi mene, bila, zapravo, bila i ostala moje sve.
Ljubav se sastoji od jedne duše koja živi u dva tijela. Svako srce pjeva pjesmu nepotpunu, dok neko drugo srce ne uzvrati šapat. Oni koji žele pjevati uvijek će naći pjesmu. Na dodir ljubavi svako postaje pjesnik. Izrazi svoju bol rečju, bol koja ne govori, guši puno srce dok ne pukne. Svesti čitav svemir na jednu osobu, to je ljubav.